Dobar dan, evo ovako, mi smo se okupili ovdje radi novog Zakona o sportu, dakle na kojeg smo čekali 16 godina, međutim, ono što je vidljivo već iz prve rasprave, dakle, prvo što smo primijetili da ljudi koji su predlagali Zakon o sportu ne razumiju kompletnu problematiku sporta koja se odnosi i na vrhunski sport, a i na onaj amaterski koji je u konačnici u Hrvatskoj najmasovniji. Dakle, mi imamo vrlo mali broj profesionalnih klubova, a strahovito puno amaterskog sporta koji jedva preživljava, a bez tog amaterskog sporta nema, dakle, ni vrhunskog sporta, a bogme nema ni zdrave nacije u smislu fizičkog stanja. Dakle, mi svi skupa se moramo boriti za napredak sporta, da mu se omogući normalni uvjeti za rad i razvoj, jer bez sporta, dakle, dobit ćemo sjedilačku naciju, dobit ćemo djecu koja nemaju naviku se kretati, dobit ćemo djecu koja imaju naviku odlazaka u kladionice i koje imaju naviku uzimanja raznih poroka, tako da je sport izuzetno važan za ovu naciju. S druge strane, što je gospodin Bernardić istaknuo, dakle, ako ne riješimo pitanje financiranja sporta i ako ne riješimo pitanje statusa trenera u sportu, nismo riješili ništa, ovaj Zakon o sportu se ne dotiče ni u jednoj točki, ni jednih, ni drugih, ni jedne, ni druge točke, dakle, sam po sebi nije ništa koristan u tom smislu i morat ćemo opet, ko zna koliko čekati, do nove prilike da dođe do izmjene Zakona o sportu. Ja vas molim, medije, da kada pratite sport i pratite problematiku sporta, da je pratite na jedan širi način, dakle, nemojte se vezati uz nogometnu reprezentaciju, uz neke profesionalne klubove i kroz to gledati koliko je sport važan ili koliko sport ima ili nema. Dakle, spustite se na najniže razine, obilazite i pitajte ljude koji vode male klubove s kakvim se problemima susrećete tek vidjeti zapravo cjelokupnu sliku sporta. Jer evo, jedan sitan primjer ću vam ja sad dati pa razmislite. Dakle, ako imamo 90% sportaša u amaterskom pogonu, a mi smo radi njih pomaknuli naše treninge tek iza 8 na večer da bi ljudi mogli stizati sa posla ili sa fakulteta ili škole, na kraju se ni to nije ispostavilo dobro, zato što nam redovni studenti imaju predavanja ili vježbe tek iza 8 na večer ili vikendom. Dakle, u kojem obliku mi možemo sprovoditi naše sportske aktivnosti i unapređivati sportaše ako ni od 8 na večer ne možemo normalno trenirati i razvijati tu djecu. Dakle, problemi su ogromni i ovaj Zakon o sportu je to trebao riješiti, međutim ne rješava zato što nije ni u suradnji ni sa jednim drugim ministarstvom, dakle, ministarstvo prosvjete, ministarstvo zdravstva i tako dalje, da ne nabrajam, ministarstvo zdravstva koje treba regulirati preglede sportaša. Ja ću vam samo reći jedan detalj, dakle, s jednom ekipom sam išao na pregled, dakle, 16 ljudi je išlo na sportski pregled koji je trajao ukupno 10 minuta. Dakle, uvijek se zadovoljava forma, dakle, mi jesmo, obavili smo sportski pregled, nakon tog sportskog pregleda nitko živ ne zna tko je zdrav, tko nije zdrav, a to se događa masovno. I onda kad netko umre na terenu, onda se pitamo kako stvari stoje. Dakle, ne stoje dobro. Ne stoje dobro i sigurno mi tu moramo užasno puno zapet da bi tu nešto promijenili. Teško je promijeniti, zato što nemamo sluha od onih koji vladaju. Evo, toliko od mene. Hvala lijepo.